Poštovani gledatelji, lijepima pozdrav. Gledate emisiju Manjine u medijima. Gošće današnje emisije je uvažena zastupnica u Gradskoj skupštini, e, Gospođa Bogdanka Srdić-Vulpe. Dobrodošla. E, Bogdanka Srdić-Vulpe, ona je zastupnica u Gradskoj skupštini, onda je članica odbora... Za nacionalne, za nacionalne manjine kao i u odboru za kulturu ste koliko Tako. ja znam i još nešto što moram dodati vama vi ste članica vijeća srpske nacionalne manjine Grad. grada zagreba da. eto znači imate puno aktivnosti Para, mogla bi se reći <laughs> da evo vi ste u ovom mandatu već četvrta godina e, puno radili u gradskoj skupštini i jako ste vrijedno radili u odboru za e, nacionalne manjine također i u odboru za kulturu i najprije ćemo govoriti o odboru za kulturu kasnije ćemo o ovoj vašoj drugoj funkciji za nacionalne manjine odboru za nacionalne manjine, da, za nacionalne manjine. E, evo recite koji je zadatak ono što ste sve radili u tom odboru za nacionalne manjine grada zagreba pa to bi bilo teško ovaj u kratko reći. Pa se ja nadam da ćemo mi o tom našem četverogodišnjem radu koj u kojem smo zaista jako puno radili moći Napreć u vašoj je na jednoj emisiju. emisiji. Evo Svakako. tako. Da. E, zapravo odbor naš, u našem gradu ima 21 nacionalna manjina a 18 nacionalnih manjina ima svoja vijeća nacionalnih manjina i predstavnike. Koji, I onda i koordinacija. Ovo što I Koordinaciju nacionalnih Vječna, manjina od 2003. I predstavnike nacionalnih manjina. Tako je. I mi smo, naš odbor je u ovom mandatu obišao sve sva vijeća i sve predstavnike. Sa svima razgovarao o problemima, o svima pomoći i zaista napravio, usudila bih se reći puno, neću reći više nego u, u drugim mandatima, ali zaista je puno toga dobroga učinjeno u rezultatima A, evo, i za nas. Što ste u ovih četiri godine radili kao odbor za nacionalne manjine grada Zagreba? Napravili smo puno toga. Obišli smo sve vijeća i sve predstavnike nacionalnih manjina. Naravno i koordinaciju. S koordinacijom smo tijesto sve vrijeme bili u kontaktu puno je rezultata koji su iza nas. Urađivali smo sa svim gradskim uredima koji su bili, koji su na neki način vezani uz nacionalne manjine. Tako smo recimo dogovorili od projekata koje smo dogovorili koji bi se trebali rješavati s kojima smo se svi složili da bi se u našem gradu napravila jedna kuća nacionalnih manjina. <kuh> u kojem bi sve nacionalne manjine našeg grada mogle pokazati sve bogatstvo svoje kulture, svog etničkog identiteta, svog, svog izdava, pokazati izdavaštvo i sve ono što, čini, čime se bave, što tako, čini čine se bave. Tako čine se bave, njihov prikazali svoj rad i možda u tome svemu i nekakve nacionalne restorane i tako da što bi u svakom slučaju po, povećalo i ovako bogatu kulturnu ponudu našega grada i dovelo turiste na još jednu destinaciju je u sve ove. Je to je prijedlog sa kojim su se uh, u ov, sa kojim su se svi složili da bi taj prijedlog mogao jednom biti realiziran uh, to je prijedlog onda ali ono što smo učinili i što je što je već realizirano uh, to je da si, u svim osnovnim školama u gradu zagrebu je preko ravnatelja išla anketa za učenike koji pohađaju nastavu na svojim nacionalnim jezicima. To je po B i C modelu. To, i do pa da, to već se... ima i u osnovnim školama i Tako u je. srednjim školama. Tako je. Ali je ovaj put išlo da je išlo u svim školama i da su dobili učenici anketni list, na kojim, listić na kojem su se prijavljivali. Tako da je to zaista išlo sve obuhvatno i to funkcionira. Otvorili smo jedan... Samo da dodam. Da. E, tu su se prijavili čak i Hrvati. Na, da, naravno. Koji, i, koji, koji uče. Jasno. U te strane jezike, zapravo tu nastavu na stranim jezicima, mogu se svi prijaviti. Sve jedno je i druge nacionalne manjine i, i učenici hrvatske nacionalnosti. Sve jedno. I to je zaista omiljeno i, i... mislim da je to daje rezultate. Veliki uspjeh. Evo, i da je to uspjeh našeg vijeća. Da, e, od svih od svih događanja koja su se dešavala u našem gradu, odbor, naš odbor je sve to popratio. Bavili smo se i s nekakvim problemima nacionalnih manjina koje su imale u ovim što se periodima, što se događa, što je o, ovo, ovo vrijeme bremenito problemima da. i nacionalnim manjinama nek ponekada nije lako i jednostavno. Jest. Da, ali to je takvo nam je vrijeme. Uh, ja ne bih puno duljila o radu odbora jer je to toliko puno da. toga da mislim da bi mogli to ostaviti za emisiju o radu našeg odbora, uh, pogotovo tim više što smo naš predsjednik uh, odbora za nacionalne manjine uh, sada više koji je bio četiri godine, s kojim smo mi, gospodin Dan Špicar, s kojim smo mi provodili sve da, te aktivnosti. Da, u jednoj emisiji. Da. On je jako lijep, dobro radio. Jako. I on je zapravo bio nekakav, rekla bih, pokretač svih tih akcija. Uh -huh. I o, on sada nije više predsjednik, o, zato jer je aktiviran do mandat, promjene. tako je da. došlo do promjena, ali ćemo znati tko će biti u još Za jedno ovo. desetak dana pred postavljanjem. Tako je, tako je. Poslije ove sljedeće skupštine značemo tko će nam biti sljedeći predsjednik. Ali isto tako mi, će, mi smo zaokružili svoj rad za ove četiri godine i nastavit ćemo evo, to još malo koliko je. Koliko nam je ostaje. Da, o detaljnom radu vašeg odbora napravit ćemo emisiju gdje ćemo više o tome razgovarati jer naši gledatelji do duše nešto su informirani o tome, ali opet im treba podastret da vide da ti odbori zaista imaju posla i zaista dušno radite jer koliko znam u tom odboru ima i svih nacionalnosti, tako je. Tako da, da... Eto, vjerujem da i u sljedećih četiri godine bit će jedan Sigur, tako kvalitetan odbor. Ja se nadam da, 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 jer čujte, to je posao koji teče. Da. Kao i život. Mislim, nacionalne manjine našeg grada zaista imaju mjesto u kulturnom, društvenom i političkom životu u našem gradu. I te kako. I a, naš grad ih zaista prati i u krajnjoj liniji financira rad svih da. tih vijeća i Vi predstavnika. Vi odbor uopće skupštine, mora znati e, gdje idu novci, jer svaka nacionalna manjina se uvijek e, zapravo natječe sa svojim projektima. Što je izvršeno, što je napravljeno, kako je napravljeno. Tako da vi imate baš veliki, stopostotni uvid u njihovom radu. U principu da, sve te poslave u stvari radi ured gradonačelnika za to nacionalne manjine ljudska prava. E, ali odbor je u svakom slučaju upoznat jer gradska skupština donosi gradski proračun. A iz gradskog proračuna se izdvajaju i sredstva da. za rad nacionalnih manjina. I onda je to, naravno, da smo mi upoznati i sa ovaj, prijedlogom i sa onom, realizacijom. I sa realizacijom u konačnici. E, to je da. jako bitno. Evo, ono što je za naše gledatelje zanimljivo, kako sam najavila, vi ste i članica Vijeća Srpske nacionalne manjine grada Zagreba. I koliko znam, podosta ste aktivni jer imate zbilja puno članova, a u tom vijeću ih ima, koliko ste rekli, 25? 25. 25. A ono, evo, za naše gledatelje, da vas predstavim, zapravo vi ste i voditeljica jednog zanimljivog projekta. E, koji je veli, a u projekt je unapređenje kvalitete života sunarodnjaka starije životne dobi. O tome ćemo malo kasnije pričati. Uh -huh, Dobro. Ali ćemo govoriti ovo m, vijeć Srpske nacionalne manjine doista je prisutno u gradu i izvan grada sa svojim projektima, sa svojim dostignućima. I sad dajte nešto o tome više recite. Srpska nacionalna manjina u našem gradu je najbrojnija nacionalna manjina i naše vijeće kao i vijeća ovih drugih većih e, nacionalnih manjina broji 25 članova e, vijeća i ima predsjedništvo od pet članova koje u, u, sudjeluje u radu češće predsjedništvo nego što se sastaje svih nas 25 u vijeću. Vijeće, e, naše vijeće pokriva zapravo sve vidove života pripadnika naše nacionalne manjine. Naravno, sve je to u skladu i u sklopu sa životom našega grada da. i svih. Mi surađujemo sa svim drugim nacionalnim manjinama i naravno sa većinskim narodom, jer je to zapravo mi zajedno ne, ne, živimo ne, ne, ne život. Ne, da, ne, mi izolirani, ne, Mi živimo zajedno. Ali kažem i... da je to... Tako je. Međutim, samo vijeće je naravno uh, više uh, upućeno na rad da pomaže svojim sunarodnjacima, pripadnicima naše nacionalne manjine. Mi imamo puno djelatnosti. Naše vijeće je po statusu gradsko, ali je po statusu županijsko, mm -hmm. jer je ono grad i županija, ali se bavi nacionalnim problemima naše nacionalne manjine. Tako da u tom u programu rada koji radi pokriva sve, kao što sam već i rekla da se sad ne ponavljam, sve vidove života. Mi imamo vrlo razvijeno recimo, imamo vrlo razvijeno informiranje izdavaštvo izdavaštvo, imamo uh, jedan u tom informiranju imamo biltene, -in, bilten koji redovno izdaje uh, izdavaštvo sad dobro, to je jedan drugi malo vid jer tu izdajemo bilten koji izdajemo četiri puta godišnje. Četiri puta godišnje. Od pri... da, Možda i više, da, ja mislim. A, a onda, mislim, izdavaštvo je vezano kod nas sa Srpskim kulturnim društvom prosvjeta. Mhm. Ali, mi imamo eh, jedan veliki segment koji je u našoj zajednici je pravna pomoć. Eh, da, samo se ovaj, podsjetim da je... E, u tom u pravnoj pomoći e, mi e, pomažemo svim ljudima naše nacionalnosti koji žive u hrvatskoj ali i ovima koji dolaze izvana, iz vana koji imaju problema i u kojim, kojima mi možemo pomoći da. E, pravna pomoć e, se sastoji u, e, od dvije tisuće osam je besplatna pravna pomoć od stambenog zbrinjavanja od problema sa državljanstvom od prava iz radnog odnosa konvalidaciji povratu imovine ako o nekakvim, pomažemo i u nekakvim ako je bilo nekakvih etnički motiviranih incidenata pomažemo starijima koji ili onima kojima treba nekakva materijalna pomoć u kojoj mi možemo pomoći s te strane pomažemo i siromašnijim vijećima u Republici Hrvatskoj. Imate neki fond gdje im pomažete novčano? Pa eh, oni daju molbu, a mi im ne pomažemo novčano, mi im pomažemo različitim vidovima pomoći. Uh -huh. Onda uz to savjetovanje građana, odnosno uz tu pravnu pomoć koja je, informiranje smo već rekli, jako je veliki segment kulture. Tu je obrazovanje i jezika. E, što se tiče jezika, imamo malu školu azbuke gdje djeca naših predstavnika uče azbuku jer i sami e, znate da e, azbuka se više ne uči i u školama kao što se nekada učilo, nego je sada djeca ipak da znaju pročitati kad odu negdje nešto na ćirilici. I to je azbuka kroz igru. Jednom u dva tjedna imaju, mogu se svi prijaviti. I to je kroz samu igru, djeca su zadovoljna i sve više je djece, zanimljivo sve više djece pohađa tu našu ovaj školu školicu, tako bih mogla reći. Onda imamo ljetni kamp Vuk Karadžić koji se održava u Mađarskoj, koji organizira Srpska nacionalna manjina u Mađarskoj. Uči se u Balaton Fenjvešu, to je već tradicionalno. Oni tamo uče jezik i kulturu i to je jednom godišnje svakog ljeta. Imamo još jedan jezični kamp, to se održava u Hrvatskoj, na otoku Viru. I tu bude oko 150 djece koji tjedan dana, odnosno dva tjedna, uče jezik odmor, i kulturu. Kroz odmor, uz igru, je, druženje, je, nauče to su puno naj, toga. Najčešće su to djeca malo slabijeg imovinskog statusa status. nekakvog. I onda tu pomaže i naše vijeće i grad. I to radimo u suradnji sa a, srpskim prosvjetnim društvom prosvjeta. Evo samo, možemo pogledati neke fotografije što imamo u, od vaših događanja. Jer evo, ovo je, e, koliko znam, to je u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, je li? Ja? Da. E, da, u, u područje kulture koje sam već rekla o, i obrazovanja, naš gradonačelnik, idu također i obilježavanja nekakvih značajnih datuma za našu nacionalnu manjinu. To je svakako obilježavanje eh, eh, tradicionalno ovo je. Badnjaka i Božića. Ovo je, mislim, Badnjačka liturgija na večer. E sad, ovo je već malo brzo. Ovo smo obilježili eh, dan smrti Nikole Tesle, 7. siječnja, pa smo položili vijenac ispred uh, u Preradovićevoj kod spomenika Nikole Tesle to je, također spada u obilježavanje značajnih datuma iz naše povijesti i kulture znanja da srpsko narodno vijeće već tradicionalno obilježava i naše vijeće u tom sudjeluje obilježava i organizira božićni prijem u novinarskom domu ove godine je on bio 5. siječnja i tom prilikom dodjeljuje nagrade E, nagrade se dodjeljuju istaknutim pojedin, pojedincima. Ja ću ih ipak pročitati da nešto ne zaboravim. E, tako da je ove godine nagradu Nikola Tesla za izuzetan doprinos u napređenju položaja i očuvanja identiteta Srba u Republici Hrvatskoj dobio umjetnik i dugogodišnji aktivist prosvjete Novica Vučinić. Nagradu Dijana Bulisavljević je e, za poseban doprinos humanosti i pravednosti, s obzirom na samu osobu Dijane Budisavljević, je dobila pravnica Mirna Tirnanić. Nagradu Svetozar Privičević je dobio povijen, hrvatski povjesničar Hrvoje Klasić za, unapređivanje, za unapređenje odnosa između Hrvata i Srba. Te e, nagradu Gojko Nikoliš dobili su svi mještani Srba za promicanje antifašističkih za iz, očuvanju vrijednosti antifašizma i antifašističkih, antifašističke tradicije u Republici Hrvatskoj. A, to je bio a, taj dom, božićni domjenak je zapravo postao već jedan, rekla bih, kulturni događaj u našem gradu. Da. Jer su na tom domjenku uz našeg premijera, gospodina Andreja Plenkovića, bile su oslanic... i vrh. Tako je sa politički, i, i, i gradski. gradski da. Bila i, bile su uz premijera su bile izaslanice predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, bilo je neko, desetak ministara, gospodin Vlaho Repić... Uh, i, uh, Davor Iroš, Ivo Stier, da, mislim svi... da sve gospodin Dobrović i tako dalje, da ne nabrajam. Bilo je pe, predstavnika 15 diplomatskih zborova u gradu Zagrebu. Bili su predstavnici svih uh, vjeroispovijesti u našem gradu, da. nacionalnih i drugih etničkih uh, ovaj, pripadnosti, odnosno grupa, skupina u našem gradu. Tako da i naravno puno građana grada Zagreba, jer je to da, uvijek jako te. posjećeno. Nisu bili samo Srbi, da. nego i prijatelji. Prijatelji, tako, naravno. Ne mogu naravno zaboraviti našeg gradonačelnika Milana Bandića, koji je od prvog dana, dana i puno, od prvog domjenka tako da. je, koji je organiziran, prisutan i bio je. A on je ove godine u toj svečanoj pogači česnici. On je dobio taj zlatni novčić koji kažu po predaji da donosi sreću. E, Evo, pronašao ga je ove gradonačelnik. Ga je te, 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 nek mu je sa I sve Evo. sve silne ne smijem zaboraviti i našeg mitropolita Ljubljansko-Zagrebačkog porfirija koji je ovaj, zapravo rekao eh, da ljubav i zajedništvo čine život i samo ga tako svi moramo živjeti to je nekako čini mi se jedna, jedna deviza jedna izreka koja bi svima nama mogla biti nekakav životni moto da evo vrijeme leti dobro e, ja bi još fotografije što imamo da to iskomentiramo pa ćemo preći na ovo ovo vaše za eto ovo su djeca to su da, uh, u, djeca. u Zagrebu djeluje uh, Srpska pravoslavna gimnazija uh, kanta, uh, kanta Kuzina Katarina Branković i u tu, u tu to je škola opća gimnazija u koju idu pretežno djeca uh, srpske nacionalnosti, ali se mogu upisati i svi drugi. Najčešće su to djeca iz ruralnih sredina naše mm -hmm. zemlje, uh, djeca iz ovog recimo područja od posebne državne skrbi, ali isto tako i Zagreba i sjajni učenici i, koji postižu izvrsne rezultate na prijemnim ispitima na fakultetima, tako da je to zbilja kvalitetna, jedna, jedna kvalitetna škola. Mi smo tu obilježili Dan škole Akademije Svetog Save, to je njihov Dan škole gdje oni to uvijek obilježavaju s nekakvim programom ovo je koliko mi se čini snima, snimak sa Srpske večeri. To je također jedna tradicionalna večer, večer tako je, gdje vijeće naše Srpske nacionalne manjine obilježava sv svoj dan. To je Sveti Dosite i Zagrebački i to je krasna slava našeg vijeća, to je 13. sječnja. I tada su također bili smo, bilo je preko 700 pripadnika gostiju, mislim i to je također mjesto na kojem se okupljaju, zbilja mogu reći, dođu ljudi iz cijele Hrvatske, svih nacionalnih manjina, Hrvatske, Hrvatskog naroda, nije ograničeno, nije posebno samo za našu nacionalnu manjinu. Evo, Vijeće Srpske nacionalne manjine grada Zagreba u suradnji sa Srpskom pravoslavnom crkvom ima zajednički projekt pod nazivom Unapređenje kvalitete života sunarodnjaka narodnjaka starije životne dobi. U tom programu zapravo je pratnja pri odlasima liječniku. To je pomoć starijim osobama i to u nabavku lijekova, odlazak u trgovinu, posjete u kući ili u domu umirovljenika, zajedničke šetnje i druženja, mali popravci u kući, organizacije stalne pomoći. Znači, a vi ste, e, gospođo Vulpe, zapravo voditeljica ovog projekta. I imate ured. Da je na trgu Ivana Mažuranića 6 na prvom katu i gdje svake srijede od 10 do 14 sati zapravo i na telefon i što osobno kontaktirate sa e, ljudima kojima ste da. potrebni. Evo to sad u... recite mi da, nešto o to tome. E, zapravo to je ured gradske zastupnice. On je, on je u, u prostorijama koje je grad Zagreb dao našem vijeću Ali je opremljen e, djelomično i sa sredstvima Evo tu će biti brojevi telefona mm -hmm. odnosno mobitela na kojem se mogu javiti Dobro. pa bi molila da opet. Okažu da drže dok... Da, i na, i tu u tom, u taj ured se ne javljaju samo e, pripadnici srpske nacionalne manjine. I... To je ured gradske zastupnice. Mogu se javiti svi kojima je potrebna e, nekakva pomoć gdje im ja mogu pomoći. Možda oko nekakvih dokumenata mogu nekakva, vrat, kao gradska zastupnica, otvoriti neka vrata ureda. A što se tiče pomoći u zajednici, našim Imate starijim su narodnjacima... Cijelu pomoć zapravo vode dvije grupe volontera. Stariji, srednjih godina, rekla Aha. bih, i mladi. Pa imam nekakvih recimo 30-40 volontera, malo manje korisnika naše pomoći, jer ipak su, sve su to ljudi visoke životne dobi, oni su jako sretni. Svi koji se uključe su presretni s tim. Malo teže se javljaju. Zapravo bih iskoristila ovo da pozovem svih koji imaju potrebu da bi se družili. Da im je potrebna nekakva mala pomoć. Da. Sve ovo što ste vi sada Evo da nabrojili. Evo se mogu javiti na kontaktsu. Da, ovo. oni mogu doći. Ja mogu se i javiti na ove, ova dva telefona. Bilo koji. Ja ću uvijek... Mi se najprije upoznamo sastanemo onda se sastanemo s volonterima i onda dalje već prema potrebi Ko, kome je nešto potrebno Niz, eh, možda sam zaboravila reći da eh, naše vijeće tijesno usko surađuje sa privrednikom to je eh, srpsko društvo privrednik koje eh, financira zapravo stipendira mlade učenike i studente eh, lošije Imovinskog, imovinskog, stanja. imovinskog stanja. Gospođo Srdić Vulpe, došli smo do kraja emisije, proletilo je vrijeme. Puno smo rekli, a puno nismo rekli jer imate još puno, puno aktivnosti i ja vam zahvaljujem na današnjem gostovanju na našoj televiziji. Pa, Hvala Vidjet ćemo se uskoro kad ćemo govoriti o odboru. E, poštovani gledatelji, evo, došli smo do kraja emisije. Opraštamo se s vama. Vidimo se za tjedan dana u 16 sati također, u isto vrijeme, ponedjeljak, A do tada gledajte program naše televizije. Lijepima pozdrav i doviđenja.